tome da prispodobim ovaj naraštaj. Nalik je djeci što sjede na trgovima, pa jedni drugima dovikuju. Zastira smo vam i ne zaigra se, zakuka smo i ne zaplaka smo. Doista, dođe Ivan, nije jeo ni pio, govori se đavla ima. Dođe sin čovječi, koji jede i pije, a govori se izjelice i vinopije, prijatelja carinika i grešnika, ali opravda se mudrost u djelima svojim. Riječ je Gospod. Slava tebi, Hriste. Što je Bog stvorio, ne može biti nego dobro. Jer Bog ne može ništa stvoriti zlo ni opasno. Vjerda mnogo puta ljudi se pitaju, a ko je đava stvorio? Bog nije stvorio đava. Vidite, niti je Bog stvorio čovjeka rđavoga, grešnoga, nikakvoga propala. I ako kažem mu prepočinje, ono što Bog čini uvijek. Bog nikada ne programira čovjeka. Bog sve što je stvorio je slobodnim. Ponovit ću, slobodnim. To nije ova sloboda koju mi danas govorimo i mislimo i držimo do te slobode. Sloboda je nešto što čovjeka čini iznimnim. Jer čovjek ne može, Bog ne može stvoriti nego slobodno. A gdje je sloboda, tu je ljubav. Zato sloboda i ljubav su danas najviše oblačene te vrednote. Oblačene. Zato danas usuđujem se reći, nema slobode, nema ljubavi. I ima ove naše ljudske, prosto htio se reći životinske. Ali one ljubavi i slobode, Bože, Hristos, Hristos sloboda ide na Hristos. Vidite, to je sve manji domen čovjeka. Dakle, Bog sve stvorio zlo. Dakle, nije programirao nikoga, ti ćeš biti svetac, ti ćeš biti Mirković, ti ćeš biti ovakav, ti ćeš biti onakav. Slobodno. Tako isto i anđel. Ali čovjek nije bio stvoren za onu konačnicu, mora je zaraditi za onu konačnicu, opravdati svoju slobodu. On je bio, što kažemo, u svom Edenu, u svom zemaljskom raju. Nije bio u Božjem raju, Božjem okružju. Ali je trebao. Ako zaradi, ako izdrži tu svoju pušinu, ako opravda tu svoju slobodu, onda ide gore, Otcu svom. I kako znamo, oni anđeli svi su to griješi. Ima ona poznata biblijska, da je anđel rekao, arkanđel, taj Lucifer, neću služiti ti više. Dosta mi te. Znači, anđel koji je Bog stvorio, koji je bio vlasnik Božji, u svojoj slobodi je rekao, neću ti služiti više. I sada ga Bog potjera. Idi dole na zemlju. Mjesto ti nije kod mene. I tada taj đavao, Lucifer, silazi na zemlju. Ali je u svojoj ima upravo onoj sebičnoj nakani vladati. Gdje načiti se gore s Bogom i služiti njemu, ali vladati zemljom, vladati tim prvim ljudima, njima gospodara, njima se nametnuti. Zato dolazi do iskušenja naših praroditelja. I Bog našim prorocima zapovjedio, on ovdje simboliku, sa ovog stabla ne smijete jesti. A ovo sve drugo možete. To je stablo dobro i zla. I sad đavo dolazi, da ih namaži. Vjerujte s tog stabla. Šta? A Bog me je zapovjedio.
ja uvjerujem da sam zna Bog zašto je ova to zapovjeta. Jer kad bi vidjeli s ovoga stava, vi bi znali što je dobro i što je zlo. Onda vam Bog ne treba, vi bi bili kao Bog. Tu se pogledali, uzeli i jeli pogriješili, šta griješili. Krivo iskoristili svoju slobodu. Pali su na tu nastavku, zavodnicu, džavodu. Znamo kako je to griješili. Evo, braći i sestri. Čovjek je po svojoj naravi grešan. To je ono što mi nazivamo, učili smo svi na vjeronauku, istočni grijeh. Ne zato što se to dogodilo na istoku, nego ističe iz prvi ljudi, prelazi. To je nasljedni grijeh, prelazni grijeh, naše naravi, naše bolesti grijeha, naše sklonosti grijeha, naše ranjivosti. Zato je poslije Hristi došli, potom ćemo sutra. I znamo da je Bog i tako čovjek za sebe. Jako ga je poslao da se treba i kazati, ali je dao nadu. Dobit ćete svoje oproštenje, dobit ćete svoje spasenje i otkupljenje. Evo to je istina. Biti kao Bog. To je taj današnji egoizam. To je ta današnja sebičnost. Stvari to je đavo. Đavo je utjelovljenje egoističnosti i sebičnosti. Nesposoban shvatiti što je dobro. Nesposoban. Zato i danas. Čovjek je toliko bolestan u sebi, sa svojim egoizmom, svojom sebičnošću, svojom egocentričnošću, svojim narcisomanstvom, svojim zaljubljenosti u sebi, da prestaje biti sposoban. Odavati ono što je dobro. A svi imamo u sebi onaj Božji glas. Savjet svoj. I od malena sjećate se, od malena, kako je taj glas crna bio, ne smiješ ovo, a ovo moraš. Ne smiješ to, ovo moraš. To je u nama, ta vaga Božja. Tu se kuša čovjek, sloboda čovjekova se kuša. Što će u njeni prevagnuti? Ili ovo što Bog mi je rekao, nemoj to, to je grešno. Ili ono što mi Bog ljubi, ono što je dobro. Sve što je dobro je teško, križevito. Zato je tu čovjek danas u jednom raskrsnici. Je li čovjek, pošto se danas i govori, da je čovjekova savjest ugašena, da je čovjekova savjest toliko zatrpana, da mnogi ljudi uopće nemaju više predstavljati, nego žive ko životinje. U tome danas ta bolest grijeha, jer je grijeh ozakonjen. Grijeh je postao zakon za čovjeka. To je taj današnji liberalizam, slobodnjaštvo. Dakle, sloboda sasvim druga. Sloboda je činiti ono što je dobro. Usuđujem se reći da danas čovjek u kakvom je jednom svjetskom ozračju, globalističkom, ideološkom, materialističkom, on ne zna više što je dobro za njega. Izgubio je tu kvalitetu, tu vrednotu. Sloboda je činiti dobro. A tko zna što je dobro? Bog. To je ono Božje volje. To je isto i odnosu na djecu vašu. Vi ste imali malu dječicu. Jer vaše djete zna što je dobro? Nije. Nije zna što je dobro. Zato je mama tu bila kapitan. Ostaje mama. Vrhunac slobode je činiti ono što je dobro. I zato danas čovjek zasuca sobom, svojim egoizmom, sebičnošću, požudnošću, strašću i ovim nametanjem sa strane, tom đavolskom ponudom. Nema što je dobro. Zato ne izgubio. Vidite u koje čovjek danas opasnost. Koja je to danas vlada jedna pandemija grijeha zla, ozakonjenje zla. Ko danas hvali neke vrednote?
za taj liberalizam koji propovjeda slobodu, vrste slobodu. I da se ostali ta jedna demokracija, to je inače biti liberalistička, moraš obračunati sa svojim vrednotama, onima kojima Bog u tebe uskazao. To su te vrednote, duhovni Bog, vjera. To je ta vrednota nacionalna, to je ta vrednota obiteljska. To su ti, što mi govorimo suvremenim rječnikom, identiteti. Sama riječ identitet znači pripadnost, nekom pripadaš. Zato jučer smo govorili o tom identitetu pripadnosti Bogu. Pripadnost Bogu. Evo i danas, jako smo grešni, jako smo slabi. Ali ja pripadam Bogu. Sve će Bog učiniti za mene, da me vrati. Samo je li čovjek toga svjestan? Uz taj identitet, taj prema Bogu, taj vertikali duhovnosti, vi ćete taj sad, ovaj drugi identitet, pogotovo i stariji. To je identitet djece prema roditeljima. Šta može djete sama? Brineš se za njega, nekad je bilo do 15, 16, 17 godina, 18, ajde, matura, završio si sine, čeri, a danas u 25, 30. Zamislite koliko vi kao roditelji očekujete iz tog identiteta, iz te pripadnosti, poistovjećenosti vašeg djeteta sa vama. Koliko očekujete? To je moj sin, to je moje djete. A on kaže neće. A on kaže neću ti služiti, nosi. Imam da slučajeva takvih katastrofa. Svaćamo ovaj sociološki identitet, pripadnosti, identiteta. Ali isto tako moramo shvatiti ovaj duhovni identitet. Kako isto taj identitet prema Bogu? Vaša djeca mogu odbiti. Ali se, jedan roditelj, jedna majka, istinski pravi, ne mogu se odreći svoga djeteta. Iako se mnogi danas odreći. Iako danas vidite ozakonjenje, vidite koliko je taj đavo, taj liberalizam